Šta to smrdi? Da se to ovdje dobro kuva, a? Ništa. Što sam se ja poslala malo prije ovdje. Kaj? Nemoj srati, smrdi da ne vidio. Treba kupit sprema ovom produktu. Ne valja to, ne valja. Joj, lijepo smrdi. Moj ne smrdi, ti rekao, tako treba. Bog majstore, evo vraći kornjavu. Ima dobrih stvari u moći. It's been a long, long get Nema WC-a na brodu. Kaj? Kažem nema WC-a na cijelom brodu. Nisam te čuo. Slušaj se da nema WC-a na cijelom brodu. Treba napraviti WC. Ti znaš ti bi mogu napraviti, Da bi iz moje kabine. Ja te opet ne razumijem. Jebi ga onda. Pazi ti što pričaš. Pazi. Dobro.